Zdravo, ja sam Milica, a vi gledate Minut za mene. Pretpostavljam da ste kliknuli na ovaj video zato što želite da znate kako da se rešite strija i celulita. Naravno, ja ću vam u ovom videu govoriti o tome i ostanite sa mnom do kraja kako biste saznali kako da ih se rešite, ali i koje su određene mere prevencije. Prvo ćemo pričati o ovom anticelulit gelu Celuleksu, zatim ćemo pričati o tretmanu Dermarolerom, za koji pretpostavljam da je većina vas čula, jako je taj tretman popularan ovih dana. Uglavnom, na početku želim da naglasim da ako imate strije i celulit i vama je to sasvim ok, to je u redu. Nema ništa loše kod imanja strija i celulita. Ali, pretpostavljam da ako ste kliknuli na ovaj video, želite da znate kako da ih se rešite, verujem da je ovaj pravi video za vas i ostanite sa mnom do kraja. Prvo ćemo pričati o tome šta su u stvari strije. Dakle, strije su linearne atrofije na koži, crtaste. A ono što mi vidimo kao ovako duguljasto i u različitim bojama mogu biti. Uglavnom su to nekako plavičasto ljubičaste linije na koži. I također moramo da napomenemo da se strije ne pojavljuju samo kod devojčica u pubertetu. Dakle, potpuno ćemo zanemariti taj stereotip da su strije pojavljuju nad ženama i devojčicama. Jer je procenat koji se pojavljuje, procenat devojčica i procenat dečaka u pubertetu koji dobijaju strije je sličan. 60% devojčica i 40% dečaka. Tako da, eto, ovaj Celuleks gel deluje na oba pola, apsolutno to nema. Mislim, to je suludo govoriti o strijama samo na devojčicama. Šta pubertet i trudnoća imaju zajedničko, pošto i trudnice dobijaju strije? To su hormoni, ali ne obični hormoni, nego hormoni glukokortikoidi. Malo je teže ime zapamtiti, ali oni blokiraju sintezu kolagena. Uglavnom se strije pojavljuju na mestima gde se koža najviše rasteže. I verujem da ste čuli za jedna od onih stvari da se strije pojavljuju kada neko naglo izgubi kilograme i naglo dobije na kilaži. Naravno, to jeste tačno, ali nije jedina stvar. Dakle, sada kada znamo šta su strije, naravno, ako želite malo detaljnije o svemu tome, možete pročitati na portalu Minut za mene. Tamo ukucate bilo kakvu ključnu riječ. U ovom slučaju će to biti strije ili celulit. I verujte mi, izaći će vam tonu artikala koje možete pročitati i jako je zanimljivo. Daje vam jako puno informacija koje sam ja ovdje možda rekla ili sam površno pričala o tome, pa vi tamo možete detaljnije da se informišete, jer su to jako dobri članci i jako su informativni. Daju vam jako puno informacija na jednom mestu. Prvo ćemo pričati o ovom anticeluleks gelu. On je stvarno fenomenalan. Daje vam efekat hlađenja. Pretpostavljam da znate za one određene gelove koji hlade kada imate upalna neka mesta na leđima ili šta god. E pa on vam daje isti taj efekat hlađenja. I to baš jako hladi, tako da ako volite taj osjećaj, ovaj preparat je savršen. Naravno, nije samo za to. Znači, on pomaže u uklanjanju celulita i strija i bilo kakvih ožiljaka. Smanjuje vidljivost strija, kao što sam već rekla, velika količina aktivnih supstanci. Ja sada vama mogu pročitati koje su to supstancije, ali bi onda lomila jezik, tako da možete pročitati na sajtu ovotaris.com. Tamo imate detaljno od čega se sastoji Celuleks gel. Također što sam htjela da vam kažem da on deluje u tri faze. Tri faze koje su podeljene u 4 nedelje. Vi nakon prve 2 nedelje vidite prve rezultate i to je stvarno nevjerovatno. Pričat ću vam kasnije, mada mogu i sad svejedno je kako se on koristi. Koristite ga 2 puta dnevno, dakle u prvih nedelju dana to vam je prva faza i vi nakon tih prve 2 nedelje vidite odmah rezultate. Koristite ga ujutru i uveče, dakle 2 puta dnevno. Najbolje bi bilo da ga koristite nakon što se istuširate. Ne morate nešto puno da masirate ni ništa. On se jako dobro upija jer je gel u pitanju. Dakle, nije krema, gel je. Čim je nešto u gelastoj strukturi, to znači da brže upija u kožu. Znači, ne ispira se, koža ga odmah apsorbuje i to je stvarno fenomenalno. A sada Dermaroler, tačnije tretman Dermarolera. Dermaroler je jedna savremena alatka i to je u stvari valjak i mikroiglice na njemu. Pretpostavljam da će ovdje negdje biti slika kako to izgleda. Te iglice kada se povlače po koži, one stvaraju mikropovrede. Nemojte da dozvolite da vas to ime začudi ili vas uplaši. To nisu neke velike povrede. Te povrede nisu zaista povrede. Kada te iglice dopru do kože, one u stvari šalju signal koži da ona proizvede više kolagena i elastina, da se ne bi stvarale strije i celulit. Uglavnom je ovo za strije, mada znam da se Dermaroler koristi i na licu, o tome možete pročitati na sajtu Minut za mene, tamo imaju izvanredni artikli o tome, o Dermaroleru uglavnom. I ja sada ovdje da vam ne bi baš dužila o tome koji je, kako ide u stvari čitava procedura korištenja Dermarolera i koliko se dugo taj tretman treba koristiti, pročitajte na sajtu, detaljno vam pišu uputstva, ne uputstva nego kako teče čitav tretman. Znam da Dermaroler popravlja strukturu kože i daje joj taj neki elastin i vraća koži u stvari taj neki izgled koji je ona imala ranije. Uklanja ožiljke, to je također jako važno da znate, ovaj Celuleks gel također uklanja ožiljke i to je jako, jako važno jer, na primjer, strije nekada mogu ostaviti ožiljke koje traju jako puno godina i na tome stvarno morate da radite, naravno ako želite. Ovaj Celuleks gel je sjajan za to, kao i ovaj Dermaroler tretman. Dakle, naravno, uvek ide zdrav život. Dakle, bez zdravog života nema ničega dobrog. Ako jedete određenu hranu koja je masna i teška za vaš stomak i vaš organizam, to će se kad-tad ispoljiti. Dakle, prvi korak je zdrav život. Drugi korak, naravno, je uvek vežbanje. Dakle, redovno vežbanje moram da vam bude makar nekoliko puta nedeljno. Ako ne možete stignete, svaki dan odradite 10 minuta određene vežbe, verujte mi, primetit ćete, na svojoj koži ćete vidjeti kako se je promijenila, a i vi ćete se osjećati bolje kada odradite nekoliko minuta dnevno određenu vežbu jer ćete postići cirkulaciju svog tijela, mislit ćete drugačije, sve će vam biti bolje. Govorili smo o zdravom životu, dakle, ishrana je važna. Puno vitamina E i vitamina C kako biste spriječili pojavu strija i celulita, minerali, jedan od minerala koji je jako dobar za strije znam da je cink, tako da unosite puno cinka, to bez brige, dakle to vam je dobra ishrana, vežbanje, unošenje vitamina i minerala, uvek za sve vam je dobro, pogotovo za kožu jer na koži se uglavnom sve prvo ispoljava, tako da eto, to vam je neka prevencija. Također ovaj Celuleks gel, ja mislim da ga možete koristiti u preventivne svrhe, ali nisam sigurna, pogledajte na ovotaris.com sajtu, imate detaljan sadržaj, samo da vidim, da, ne primjenjivati za vrijeme trudnoće i dojenja, to također ima na sajtu i sve, ne nanositi na oštećenu kožu, naravno to se sve podrazumeva, pretpostavljam da ako kupite ovaj preparat, ako ga već imate, znate da se ne nanosi na oštećenu kožu, dakle, bez obzira što je on prirodan, oštećena koža baš nije podložna tako nekim supstancama. I to bi bilo to, Celuleks, ovotaris.com, anticelulit gel koji upija, dakle čim je gel bolji od kreme, upija i izvanredno miriše, jako je osvežavajući, pokazat ću vam kasnije pakovanje, dakle miriše predivno. Ja ne znam da li miriše na jabuku jer je na pakovanju nacrtana tačnije slika jabuke, ali predivno miriše, stvarno jako osvežava miris. Dakle, Celuleks anticelulit gel vam pomaže u uklanjanju celulita, smanjuje vam vidljivost strija. Jako je važno da znate da ima veliku količinu aktivnih supstanci. Također i da je 100% na prirodnoj bazi, dakle sasvim prirodni sastojci. Ja ću vam sada demonstrirati na mojoj ruci kako izgleda gel, čisto da vidite kakve je teksture, naravno vi ovo mažete na vaša problematična mesta, to će biti možda za nekoga butine, stomak, u zavisnosti naravno koja su vam mesta problematična. Dakle, evo vidite, ja sam sad možda malo previše stavila, ali koža to upija, zato što je to gel u pitanju, nije krema, koža upija 100%, apsorbuje jako, jako brzo. Prvi rezultati se vide odmah nakon prve 2 nedelje, naravno ovotaris.com, tamo detaljno možete pročitati o Celuleksu, kao što možete da ga naručite. Ja se nadam da vam se dopao ovaj video, da ste naučili nešto novo o strijama, kako one nastaju, zašto one nastaju, kako možete da spriječite njihovu pojavu, da ste nešto novo naučili o Dermaroler tretmanu, kao i o Celuleks gelu. Detaljnije o njemu, kao što sam već rekla, možete pročitati na ovotaris.com, kao što možete tamo da ga poručite. Jako je važno da lajkujete ovaj video kako bismo znali da vam se dopadaju teme o kojima govorimo. Ako imate neke nedoumice, neka pitanja, šta god, sugestije, bilo šta, pišite nam u komentarima. Ako imate neke teme kojima želite da znate više ili šta god, slobodno idite na portal Minut za mene, tamo ukucate bilo koju ključnu reč, bilo šta da vas zanima, izaći će vam tonu artikala koju možete pročitati informativnog karaktera, od strija, celulita, šminke, bilo čega, kose. Minut za mene, portal, tamo imate sve. Subscribeujte se na naš kanal, lajkujte ovaj video, komentarišite ispod, a mi se vidimo sljedeći put. Zdravo!